Most, Biljavars. Što se tiče problema iz zračne luke, njezina majka me nazvala da se požali. Nadam se da ćemo moći srediti situaciju i riješiti nastale probleme. A za to računam na tebe i na Violetu, dogovoreno? Smiri se, Antonio, sve ćemo riješiti. Dobro, hvala. Idem pronaći cure. Ti? Čuo sam te kako pjevaš. Ne, oprosti. Prvo ti. Čuo sam te kako pjevaš neki dan i oduševio sam se. Jako mi se svidjelo i nisam ti imao priliku to reći. Dobro, sada možeš. Jako mi se svidjelo kako si pjevala. Hipnotizirala sam. Joj, kako lijepo. Baš lijepo što mi to govoriš. Da, sigurno ti to stalno govore za nes. Slikaju te, gnjave te. Želim ti nešto priznati. Ja sam tebe vidjela i htjela sam razgovarati s tobom. Mene? Da, tebe, da. Oprosti, što si mi htjela reći? Da imaš prekrasan osmijeh. Baš lijepo jer sam ga donio. Prisili. Herman, drago mi je. Tata! Tata! Mama? Ludmila? Violeta. Da. Vi, naravno ne, vi ste Violetin otac. Vi ste Ludmilina majka. A vi se znate od prije? Naravno da se poznaju. Pogledaj kako se gledaju. Dobro, sad smo svi ovdje, je li tako? Da. Antonio, što ima? Bog. Dakle, Da. Prisila nam želi reći nešto o onome što se dogodilo na aerodromu. Molim vas, neka kaže, neka govori, ima jezik. Neka ispriča jer smo ovdje sve da razjasnimo, zar ne? Ja želim reći da zaista nisam nikoga htjela namjerno povrijediti. Zaista, Ludmila, nikad te nisam htjela povrijediti, stvarno. Molim vas, potpuno sam sigurna da nije bilo namjerno, vjerujte. Ludmila je takva, dobro nju već poznajete, ona je takva dramatična, što ne? Glumica? Ludmila, ja... Ne, ja ništa, mama, ja ne. Ludmila, molim te, ne vrti se sve oko tebe. Ludmila, ti stvarno vjeruješ da je Violeta to učinila da te povredi? Da, naravno da je to napravila. Ne vjerujemo, mi to ne vjerujemo, ne. Ne. Jesi sigurna? Da. Dobro, drago mi je. Drago mi je što ste razgovarali, jer se razgovorom rješavaju nesporazumi, je li tako? Tako da ću sada povesti cure, jer imaju mnogo posla, zar ne? Svakako, naravno. I puno vam hvala što ste oboje došli. U redu? Hvala tebi, Antonio. Antonio, hvala. Bilu, pojedi nešto u pauzi, a? Dobro, to je riješeno. Na sreću riješena tema. Da, volio bih nastaviti razgovor s tobom. Jesi li za kavu? Vrlo rado. Taj smiješak.